Dobar dan svima. Želim naglasiti da smo se oko sazivanja izvanredne sjednice zbog ove dvije teme, zbog štrajka u pravosuđu i plinske afere, usuglasili svi, naglašavam svi, u opoziciji. HDZ je danas demonstrirao po ne znam koji put da je okupirao državu. Po HDZ-u u ovoj državi nikoga, za nikoga osim za njih nema mjesta. Htjela bih naglasiti da nije samo u blokadi pravosuđa kao treća grana državne vlasti, u krizi i u blokadi je očito i zakonodavna. Naime, po Ustavu, Sabor kao predstavničko tijelo građana ima dužnost i ustavnu obavezu nadzirati izvršnu vlast. Pa je samim time, prije svega u HDZ-ovoj obavezi, da kontrolira svoje ministre, državne tvrtke u kojem su zaposjeli svoje jatake i jarane i sve ostale regulatorne agencije, čije predstavnike bira upravo parlamentarna lotrena HDZ-ova većina. Time što su se pozvali na famoznih 76 ruku, HDZ-ovci su priznali da su ukinuli ustavnu podjelu i odgovornost državnih vlasti, ukinuli su zapravo temelje države, a time i samu državu. I da, na potezu je predsjednik Republike, Zoran Milanović, jer ovakvom zahtjevu, usuglašenom zahtjevu svih klubova i svih političkih stranaka opozicije, on ne može reći ne.